igralištu Roberta Komena u Rijeci odigrao se 51. po redu memorialni turnir Pero Radaković. Četiri momčadi borile su se za pokal da bi na kraju titulu najbolje odnijela momčad Lokomotive koja u finalu sladala Rijeku s visokih 4-0. Rezultat ne sugerira pravo stanje na terenu jer Rijeka se dobro držala protiv bolje i iskusnije momčadi Lokomotive, ali polovicom drugog dijela brana je popustila i Rijeka je u 10 minuta primila 4 gola. Kao prvo moram čestitati dečkima na trudu i pristupu, to uvijek kažem, to je osnovna stvar nogomet, općenito sporta i svega, i ako je to na razini, sve drugo im ne mogu zamjeriti. Znači što se toga tiče, moram im čestitati, stvarno angažman je bio od samog jutra, od prve utakmice polufinala protiv Istre do sad, do ove utakmice u finalu, pristup, angažman je stvarno bio na razini, ovo ostalo sigurno ne mogu biti zadovoljan, ne samo rezultatom koji je visok, nego i samom igrom, mislim da je Lokomotiva sasvim zasluženo dobila 4-0 i mislim da su i prvo polovreme bili bolji dok je rezultat bio 0-0, tako da mislim sasvim zasluženo. Šta za dečke znači nastup na jednom ovakvom turniru gdje mogu odmjeriti snage protiv jačih ekipa nego što možda inače imaju priliku? Ma ne, njima je ovaj turnir super došao, pogotovo i meni kao treneru, a i ekipi samoj da vide kad jedna ekipa ko što je Lokomotiva kvalitetna, kako igraju brzo, kako su tehnički dominantni i onda kako moraju puno brže reagirati nego što inače reagiraju u ovoj regionalnoj ligi koju igramo cijelu godinu. Ja bih bio najsretniji kad bi ovakve utakmice igrali svaki vikend, jer malo po malo bi se vjerojatno navikli bar malo. Jer smo danas vidjeli da je dosta velika razlika i to sigurno me ko trenera ne može zadovoljiti i vidim da je pred nama jako, jako puno. Puno truda i rada. Spomenimo još kako je titulu najboljeg vratara turnira odnio Noa Sičaja iz Lokomotive, dok je Ivan Babok iz Varaždina proglašen igračem turnira. Nagrade prvoplasiranima uručio je Petar Radaković, sin legende kluba Pere Radakovića.